sjajna priča, još jedna poljuda. Pa sjajna utakmica, prije svega čestitke izborniku Daliću, reprezentativcima, ali ono što me zaista fasciniralo je jedna briljantna atmosfera na Poljudu. Očito je da se iz Split i Dalmacija zaželjela hrvatske reprezentacije i poklonili su cijeloj Hrvatskoj ne samo 3-0, nego i izvrsnu atmosferu, a to je ono što me posebno veseli. Je li to nekako pobjeda i recimo tako tog hrvatskog srca? Apsolutno, to se vidjelo, dakle, svi su disali kao jedan, fenomenalna fair play atmosfera, vrlo korektna i navijanje, tako to treba biti, to je sport. Poruku za naše navijače i na našu hrvatsku reprezentaciju? Pa evo, želim ih puno uspjeha u ovih par utakmica koje su ostale, ako budu igrali kao jučer, nema nikakvih dvojbi da idemo na još jedno veliko natjecanje. I to sa velikim ambicijama, nas drugi gledaju kao da smo favoriti, moramo malo i to početi internalizirati. I da ulažemo malo više u sport. To je važno. Pa trudimo se što se toga tiče i ova vlada. Hvala vam puno. Hvala.